I suviše naivan za ovdašnje uslove klimatske i društvene i svoju mladost, više je volio zalaske sunčeve od opšte usvojenih čari svitanja. Mnogi su pratili promjene njegovog lica u smiraj sunčanog dana, nevidljive misli na njegovom čelu i tajne sne oko usana. Dao se u iskreni bijeg kad su se rasrđeni i s nalogom sudbine prikrali njegovom tek svanulom pogledu. Bježao je u smjeru suprotnom od kretanja sunca kroz ambise mjesečina i bespuća tame. Kod posljednjeg plavog jutra crvena boja najljepših zalazaka potekla mu je niz grudi. Svi koji su voljeli da ga gledaju, zaplakali su kad je počeo da tvrdi da se do ljetnog podneva brže stiže šljunkovitom stazom nego travnatom, mekšom i zakonom propisanom. Osuđen je odmah na vječno izdržavanje teških travnatih busenova na nepoznatom groblju. Dok se rat završio, istjerali su ga iz skloništa trubama, dobošima i činelama i dotjerali do kraja ulice pred svježu govornicu. Osvrnuo se, ali izlaza nije bilo. Pas je stao pred mikrofon. Rat je bio nepotreban, rekao je. Sahranjen je nasred neba. Sa zemlje ga je ispratila muzika. Dok te gledam, zaboravljam te. I tako nestaješ, rekao joj je, a ona je zaiskrila svim ukrasima tamnih očiju. Ljudi su se sklanjali od njegovih pogleda, sluteći u njima tajnu smrtnosti, pa se prezren udaljio. Našli su ga osamljenog na sunčanom proplanku, zagledanog u sebe. Sunce izlazi i zalazi u duši i to se dešava sve dok ga ljudi rado dočekuju i ispraćaju brižno. Tako je razmišljao gazeći ulične sjene u kojima je trunuo dan. Uhodili su njegove misli, optužili ga za izdaju i zabranili mu susret sa zvijezdom. Sahranjen je u posljednjem slobodnom grobu u vlastitoj duši. Kao slijepac opipavam tvoje tijelo i u tvom pogledu vidim jedini izlaz iz tame, govorio je. Prošao sam dane i noći, plovio sam, lebdio sam, al izlaza drugog nema. Osuđen je na crnu zatočeničku ćeliju s njenim pogledom zapaljenim u uglu. Moje suvišne i nepravedne riječi sustižu me po tišinama, jer izrekao sam više riječi nego što sam znao istina, mislio je, a ptica je pjevala na grani. Najrijeđe sam govorio svoje riječi, jer govor je odjek. Mnoge su iz dalekih vremenskih zabiti sazdane samo od zvuka, a ptica je pjevala na grani. Namamili su ga vještačkim svjetlostima zalazećeg sunca u opasne predjele gdje je zauvijek nestao u živom pjesku govora.